prošlogodišnji proračun te rebalans ovogodišnjeg u kojem se za GPP izdvaja 3 milijuna kuna više od predviđenog, glavne teme sastanka u gradskoj upravi. Potpisan novi kolektivni ugovor za djelatnike dječjeg kazališta Branka Mihaljevića. Nakon 30 godina upitna je profesionalna spasilačka služba na rijeci Dravi kod Osijeka. Dobar vam večer, vrijeme je za Dnevnik Osječke televizije. Izvršenje proračuna za prošlu godinu, nova ulaganja u GPP, dovršetak izgradnje autobusnog kolodvara samo su neke od tema s današnjeg radnog sastanka u gradskoj upravi. Pored toga riječ je bilo i o izgradnji novih stambenih zgrada i imenovanju dijela Dravske obale, od Zološkog vrta do Željezničkog mosta, šetnicom dragovoljaca Domovinskog rata. Na današnjem sastanku jedna od dominantnih tema odnosila se na izvršenje proračuna za prošlu godinu. Istaknuto je kako je prihodovna strana proračuna bila oko 6000 kuna veća od rashodovne. Istovremeno se nastojalo smanjivati gubitak iz 2009. ali to je, rečeno je, i onako višegodišnji posao. U ovom trenu ocjenjeno je da je konsolidiran sustav grada i gradskih poduzeća i njime se upravlja politikom štenje, a komentirane su i stavke koje se odnose na rebalans proračuna. Odraz je i povećavanje iznosa za kupovinu 3 minibusa za GPP, povećavanje iznosa subvencije od 1,5 milijuna kuna za GPP, jer ne želimo da cijene karata se povećaju. Znamo da su cijene energenata povećane, cijene goriva i ostalo, što sigurno da utiče na troškove GPP-a. Oni su proveli racionalizacije, ali mi ih jednostavno želimo i subvencionirati. Na temu prijevoza nadovezalo se i pitanje otvorenja novog autobusnog kolodvora. On bi prema četvrtom produženju roka trebao biti završen 1. lipnja, te se od investitora Osijek Koteksa očekuje da dugo očekivano otvorenje objekta na red dođe 2. lipnja. Na današnjoj sjednici istaknuto i kako grad prihvaća inicijativu UHDDR-a da se do dana osječkih branitelja lijeva obala od Zološkog vrta do Željezničkog mosta preimenuje u šetnicu dragovoljaca Domovinskog rata. Tim zajedničkim nazivom zadovoljni su svi, jer se ne ističu samo neke, nego sve postrojbe ravnopravno, dakle svi sudionici. Zadovoljni bi mogli biti u dogledno vrijeme i roditelji i djeca polaznici dječjeg vrtića Pčelica. U njega će se u narednom razdoblju za rekonstrukciju uložiti 1,5 milijuna kuna. Osim toga, danas je najavljeno kako grad kreće i s izgradnjom stambene zgrade sa 60 stanova za najam. U Umaškoj pripremamo projekat i ćemo ovoj godini u izgradnju 60 stanova kako bi onima kojima je pomoć u rješavanju stambenog pitanja najpotrebnija po listi i učinili to da u idućoj godini mogu dobiti i biti korisnici gradskih stanova. Tijekom kolegija najavljen je i jedan sadržaj iz kulture. Grad će financijski pomoći pripreme za svibanjsku izložbu Savezničko bombardiranje Osijeka 1944. No namjera s tim fotografijama obuhvaća više od same izložbe. Namjera je naime te povijesne prizore istaknuti na ulasku u tvrđu kako bi zainteresirani mogli vidjeti kako su razarani industrijski i stambeni kompleksi i tada naprednoga Osijeka. Nakon pregovora vlasnika, poslodavca i sindikata, danas je obnovljen kolektivni ugovor za 25 djelatnika dječjeg kazališta Branka Mihaljevića u Osijeku. Nakon dugotrajnog rada i pregovora Hrvatskog sindikata djelatnika u kulturi sa poslodavcem, upravom dječjeg kazališta te vlasnikom, gradom Osijekom, danas je u predvorju dječjeg kazališta Branka Mihaljevića potpisan novi četverogodišnji kolektivni ugovor za 25 djelatnika, koliko ih je zaposleno u ovom gradskom kazalištu. Kako je naglašeno, velikih novina nije bilo, niti drastičnih promjena u pravima zaposlenika. Ovo je obnovljeni kolektivni ugovor. To znači da već imamo staža, jedan je istekao i sada smo, evo, nakon prilično napornog rada došli do novoga kolektivnog ugovora. Ono što je važno reći, u sadašnje vrijeme krize uspjeli smo ispregovarati i zadržati dosadašnju razinu prava. To su veliki rezultati. Pregovarački tim grada, sastavljen od pročelnika za kulturu i pročelnika za financije, koji je radio na kolektivnom ugovoru, ponekad je bio oštar u pregovorima, no kazalište je ipak zadovoljno jer su isposlovana i zadržana sva dosadašnja prava. Mi znamo koliko možemo, znamo da su proračuni padali u ovoj godini i u prošloj, značajno, ali kad je u pitanju kultura, mi smo nastavili zadržati jednu visoku razinu, ja bih rekao, odgovornosti. Kako prema zaposlenicima, isto tako i prema programima, ali želim se unaprijed zahvaliti i na pripremama za Osječko ljeto kulture, gdje također je značajan vaš doprinos.
Tako će prosječna bruto plaća zaposlenih u dječjem kazalištu iznositi oko 8300 kuna, a bit će četvrtinom financirana iz vlastitog prihoda, dok će se 3/4 namaknuti iz gradskog proračuna. Inicijativa Mladih za ljudska prava i u Osijeku je danas započela s kampanjom podrške REKOM-u, Regionalnoj komisiji za utvrđivanje činjenica o ratnim zločinima i drugim teškim kršenjima ljudskih prava počinjenim od 1991. do 2001. godine na prostoru bivše Jugoslavije. Nakon rata, ratnih zločina, slučajeva kršenja ljudskih prava i neefikasnosti pravne države na području bivše SFRJ, žrtvama je još uvijek nedostaje jedino što ih može utješiti u boli koju proživljavaju, a to je satisfakcija i pravomoćne presude zločincima, ma kojoj strani ili vojsci pripadali. Ističu u inicijativi Mladih za ljudska prava, koja je danas na središnjem Osječkom trgu, započela s prikupljanjem potpisa podrške REKOM-u. Znači, ne smijemo zaboraviti da se ratni sukobi nisu dešavali samo na području Republike Hrvatske, nego i Bosne i Hercegovine, na Kosovu, danas koje je možda i najaktuelnije pitanje, Makedonije, Crne Gore, a ova komisija REKOM za koju se mi zalažemo, u suštini zapravo želi potaći i probleme koje se javljaju u Sloveniji, a to su brisanje određenih državljanstava. Tako da zbilja, a ovo što ste vi naveli, fokus kroz ovu komisiju će biti zapravo na žrtvama. 10 godina od završetka sukoba na području bivše države, niti u jednoj novonastaloj državi nije dovršen popis ubijenih u ratu, a više od 15.000 osoba još uvijek se smatra nestalima. Iz inicijative Mladih za ljudska prava poručuju kako su žrtve marginalizirane. Njihovi se glasovi u javnosti rijetko čuju, a brojevima ubijenih i nestalih manipulira se u političke svrhe. Postoje problem Bosne i Hercegovine, u kojoj imamo najveći broj žrtava i koji je korelacije sa Republikom Hrvatskom. Zato se nadamo da će ova komisija, ovaj REKOM, pomoći nam da se žrtve ne zaborave, da se njima da pravo da kažu ono što danas ne mogu reći ni u sudskim postupcima, jer danas zapravo je više riječ o olakotnim i otegotnim okolnostima određenih okrivljenika, počinitelja, zločinaca, a žrtve niko ne spominje. Zato smo mi ovdje, znači REKOM za žrtve. Potpisi potpore REKOM-u prikupljaju se na cijelom području bivše države, a cilj je prikupiti 1 milijun potpisa koji će se ujediniti u koaliciju za REKOM. Na taj će se način, zaključuju u inicijativi Mladih za ljudska prava, stvoriti kritična masa koja će doprinijeti konačnom utvrđivanju činjenica o proteklim ratnim zbivanjima. Osim potpisa, ova udruga poziva i sve koji žele volontirati u ovom projektu da im se slobodno jave. Dodajmo ovomu kako je Savez udruga obitelji zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja izrazio danas protivljenje načinu na koji koalicija za osnivanje REKOM-a pokušava pridobiti građane Hrvatske da se odazovu kampanji 1 milijun potpisa za REKOM. Savez ocjenjuje da hrvatski građani u najvećoj mjeri nisu upoznati s programom i načelima koalicije za REKOM i da će temeljem traženja potpisa za istinu o žrtvama biti izmanipulirana njihova trenutna osjetljivost na sve što se događa vezano uz Domovinski rat, te da će dati svoj potpis i načelima i ciljevima REKOM-a s kojima se ne slažu. Prošlotjedna bilanca Policijske uprave Osječko-baranjske je 81 počinjeno kazneno djelo i 54 prometne nesreće. U policijskom izvješću ističe se kaznena prijava podnesena protiv bivšeg zapovjednika milicije u Erdutu za ratni zločin 1991. i 1992. godine. Osječka policija danas je izvijestila kako je na području naše policijske uprave u proteklome tjednu počinjeno 81 kazneno djelo, od čega ponovno najviše protiv imovine. Broj incidenata, rečeno je, nije velik, no tragičnost izvješća svakako povećava nesretna smrt dječaka u Zmajevcu na kojeg se urušio zid kuće. Broj prometnih nesreća pak ne razlikuje se puno od prosjeka. Protekli tjedan evidentirano je ukupno 54 prometne nesreće, od kojih 18 s ozlijeđenim osobama i 36 s posljedicom materijalne štete. Ukupno je stradalo 20 osoba, od kojih su 4 zadobile teške i 16 lake tjelesne ozljede. Najčešće pogreške koje su činili vozači, to je nepropisna i neprilagođena brzina u 16 slučajeva, nepropisne radnje u 14 slučajeva, a kao uzrok je alkohol zabilježen u 10 prometnih nesreća. Pozornost novinara ovoga tjedna plijenila je kaznena prijava podnesena za ratni zločin počinjen u Erdutu 1991. i 1992. godine. Policijski službenici odjela općeg kriminaliteta Policijske uprave Osječko-baranjske u suradnji, znači, sa drugim sigurnosnim službama utvrdili su da je 62-godišnjak iz Osijeka počinio kazneno djelo ratnog zločina protiv civilnog stanovništva te ratni zločin protiv ratnih zarobljenika.
On je od 1. prosinca 1991. godine do 4. rujna 1992. godine kao komandir takozvanog odjeljenja milicije u Erdutu počinio opisana kaznena djela. Oštećeno je 15 osoba, od kojih je čak 12 usmrćeno, dok su 3 osobe zadobile teške tjelesne ozljede. Ujedno policija je izvijestila kako će se pojačano provoditi aktivnosti prema motociklistima bez zaštitnih kaciga te biciklista koji ne koriste postojeće biciklističke staze. Naime, ukoliko postoji biciklistička staza na odabranoj ruti, zabranjeno je kretati se kolnikom ili pješačkom stazom. Nakon punih 30 godina rada i skrbi o plivačima i kupačima na rijeci Dravi, pod velikim je upitnikom daljnje djelovanje profesionalne i licencirane spasilačke službe, koja od 1998. godine djeluje pod imenom Društvo za podvodne aktivnosti Mursa. Predsjednik društva upozorava na velike troškove koje ne mogu pokriti s najavljenom dotacijom gradske uprave u iznosu od 60.000 kuna. Predsjednik Murse, licencirani spasioc i ronilac Tihomir Jažetić, kaže kako bi oni radili, ali napominje sve ovisi o dogovoru s gradonačelnikom Bubalom. Ne da nećemo, ne možemo, vidjeti i sami da je 10 kuna je litra goriva, a jedno plovilo troši 20 konjskih snaga, drugo plovilo je 115 konjskih snaga. Ulijećemo sa drugim plovilom kada je veća gužva, s jednim plovilom je inače radimo, a treba platiti i ljude. Usporedbe radi, Jažetić je napomenuo kako su 1998. godine, kada je litra goriva bila nešto više od 3 kune, od grada dobili 240.000 kuna. Do 98. bilo je između 5 i 10 utopljenika godišnje, u nekom prosjeku znači, a od 98. bio je jedan ili nijedan utopljenik. Znači, ipak to nešto znači. Mi nismo, ja uvijek kažem, ni Batman ni Superman. Mi smo ovdje na ovom potezu Drave do sada. Mi smo preventiva. Jedan utopljenik ako se davi 50 ili 100 metara dalje od nas, teško da ćemo mi njega spasiti. To može Superman, Batman, ali mi smo ovdje da pomognemo, znači ne samo ljudima koji preplivavaju ovu brzu Dravu, ne ljudima koji plivaju po sredini Drave jer je opasna, plovni put je. Mi smo i za one građane i onu dječicu što uvijek spominjem koju se sunčaju i kupaju uz samu obalu. Inače, Društvo za podvodne aktivnosti Mursa registrirano je kao udruga građana. Ta udruga, naglašava Jalžetić, mora raditi da bi opstala. Priča kako trenutačno imaju 30.000 kuna duga za neplaćene račune i poreze. Daj Bože da mi potrošimo to gorivo, platimo ljude, u navodnicima, vozimo se po toj Dravi, budemo dosadni ljudima koji nas gađuju bocama sa obale, kamenjem i tako dalje. Norijada, ovo je peta godina gdje nećemo dobiti novce. Pa i to su i naša djeca. Sve je to lijepo, ali to sve košta. Smatra kako se negdje mogu iznaći sredstva, te stoga očekuju da će ga gradonačelnik pozvati na, kako kaže, kavicu, uz koju će riješiti sve dileme oko spasilačke službe na rijeci Dravi. Centar za edukaciju i informiranje potrošača pri završetku je velikog projekta koji promovira zdrave prehrambene navike i namijenjen je najmlađima. Projekt se sastoji od edukacijskog animiranog filma i igrokaza koji će premijeru doživjeti 4. svibnja u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku. Edukativni animirani film namijenjen predškolskom i osnovnoškolskom uzrastu, ali koji mogu pogledati i odrasli, uspjela je osmisliti i realizirati udruga Centar za edukaciju i informiranje potrošača. Riječ je o projektu koji uključuje edukaciju, promoviranje zdravog života i prehrane, te navika koje život čine lakšim i zdravijim. Animirani film traje oko 7 minuta, a izvesna realizacija već je privukla producente državne televizije koji će ga uvrstiti u emitiranje. Prvo je to usvajanje zdravih prehrambenih navika, jer brz način života, stres i tako dalje, sve više i više koristimo junk food. Nadalje, kroz ovaj animirani edukativni film htjeli smo potaknuti malo i boravak u prirodi i aktivan način života, jer vidimo da su sve više i više djeca asocijalna, sve više i više vremena provode uz računala. Znači, tu je nekakav spoj boravka u prirodi i usvajanja zdravih prehrambenih navika sa naglaskom na ekološku uzgojenu hranu. Promocija projekta animiranoga filma i igrokaza bit će 4. svibnja u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku. Unutar projekta sudjelovalo je nekoliko desetaka stručnjaka različitih profila, od nutricionista do glumaca, redatelja, animatora i mnoštva volontera.
Sudjelovalo je 30 ljudi od nutricionista, dizajnera, voditelja projekta, odnosi s javnošću. Zaista dosta ljudi volonterski se uključilo. Ja im se zahvaljujem ovim putem. I još očekujemo evo, i uključivanje grada Osijeka koji nosi naziv, počasni naziv Grad prijatelj djece. Vjerujemo da će se oni uključiti u ovu promociju programa. Projekt je u visini 70.000 kuna financiralo Ministarstvo gospodarstva, rada i poduzetništva, a ostatak UNDP Hrvatska. Podsjetimo, 4. svibnja povedite svoje najmlađe na promociju animiranog filma i igrokaz na temu zdrave prehrane i potrošnje koji će izvesti učenici osječkih osnovnih škola u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku. I za sutra nam prognostičari najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme s mjestimičnom prolaznom kišom i kratkotrajnim pljuskovima, ali najrjeđe u istočnoj Slavoniji. Puhaće slab do umjeren istočni vjetar. Temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 12 do najviših dnevnih 20 Celzijevih stupnjeva. Na kraju smo večerašnjeg dnevnika. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. Nakon tri kola bez poraza, nogometaši osječkog prvoligaša poraženi su od novog prvaka Dinama u Zagrebu. Ali više od minimalnog poraza od 0:1, još više je zaboljela loša i neambiciozna igra s kojom se puno bolje i nije moglo proći. U Maksimiru smo mogli stvarno otići rasterećeni nekog rezultatskog imperativa, iako naravno da NK Osijek treba ići suda, pokušati pobijediti, pa tamo se igrali na polju Dinama i u Maksimiru. Rezultatski 1-0 nije poražavajuće, ali ja sam nezadovoljan sa svakim porazom, pa tako i ovim. Iako je bilo dijelova igre, pogotovo zadnjih pola sata gdje smo istvorili nekih šansi i malo se otvorili i hrabrije ušli. Četiri kola prije kraja prvenstva Osijek je 8. sa 34 osvojena boda. Više se i ne može puno toga popraviti po pitanju plasmana, ali ne smije se niti rasprodavati bodove i ugled kluba, čiji čelnik već razmišlja i o sljedećoj sezoni. Da je ipak se mora štititi ugled kluba, da nije svejedno završiti u donjem dijelu tablice ili gornjem, pogotovo što ipak pokušavamo raditi i pripremiti ekipu za sljedeću i sezone koje dolaze, da pokušamo vratiti Osijek u vrh, sam vrh hrvatskog nogometa. Podsjetimo kako bijeloplavima ovog proljeća predstoje još domaćinstva Rijeci i Karlovcu te gostovanja u Varaždinu i Koprivnici. Predsjednik kluba potvrđuje kako će ti susreti biti iskorišteni za dodatno filtriranje na svim klubskim razinama, od slačionice i struke do vrha gradskog vrta. Izvjesno je kako će igrački kadar za novu sezonu pretrpjeti neke promjene. Ne možemo stvarno, s obzirom na financijsku situaciju koja je izuzetno teška, obećati neka velika pojačanja. Vjerujem da će pojačanja ostati ona koja su došla ove sezone, da će oni ostati u klubu, tako da uz neke igrače koje gledamo na hrvatskom tržištu, mislim da bi se moglo dogoditi da i sljedeće sezone naši navijači budu puno sretniji, puno zadovoljniji i da mjesto na tablici NK Osijeka bude među prve 4-5 ekipa, što bi sigurno do samog kraja prvenstva značilo i borbu za Europu. Momčad vrijednosnica OS Darda s utrašnjim gostovanjem u Dubrovniku nastavlja natjecanje u Ligi za ostanak A1 Hrvatske košarkaške lige. Sutrašnja se utakmica igra s početkom u 18:30 u okviru 8. kola do igravanja za ostanak. Trenutačno drugoplasirani Dubrovčani imaju 27, a treće plasirani Darđani 26 osvojenih bodova. Učenici trenera Senada Muminovića nakon gostovanja u Dubrovniku produžit će svoj boravak na Jadranu jer će već u subotu gostovati u Trogiru kod istoimenog domaćina koji se nalazi na posljednjem 6. mjestu Lige za ostanak.